Lijep pozdrav svima, danas smo u posebnom tonu i danas se bavimo kratkoročnim financijskim planiranjem. U prethodnom predavanju prošli smo kroz dugoročno financijsko planiranje i otkrili smo koji su to elementi uopće dugoročnog financijskog plana i generalno financijskih planiranja. Danas ćemo se baviti nečime što je kratkoročnije. Bavit ćemo se najviše sezonskim planiranjem jer neki biznisi su vrlo često i sezonski i moramo posebnu pozornost obratiti na elemente kratkotrajne imovine i kratkotrajnih obveza. Zašto je uopće bitno kratkoročno planiranje i koja je to veza između kratkoročnog i dugoročnog financijskog plana? Pa prvo, planovi su planovi. I jedne i druge moramo sastaviti da bi nam bili nit vodilja u našem poslovanju, da bismo mogli vidjeti koji su to eventualno viškovi i anticipirati manjke. Manjkovi koji se mogu pokazati u našim financijskim planovima, bilo dugoročni, bilo kratkoročni, ono su što trebamo jako lijepo i pažljivo isplanirati i kako ih nadomjestiti. Dakle, kratkoročno planiranje posebice se osvrće na te nekakve kratkoročne šokove u manjku novca, šokove pozitivnog i negativnog novčanog tijeka i sezonske zahtjeve. Ono što je bitno napomenuti u ovome je da u kratkom roku svi šokovi mogu značajnije utjecati na poduzeće nego u dugom roku. I upravo rješavanje problema u kratkom roku nešto je što će nam pomoći da u dužem roku imamo puno kvalitetnije planove i u konačnici bolji opstanak poslovanja. Postoji jedno glavno pravilo u kratkoročnom financiranju, a to je da kratkoročne potrebe trebamo financirati kratkoročnim sredstvima, dugoročne dugoročnim sredstvima. I danas u bankama primjerice imate posebne linije za kratkoročno financiranje. Najčešće su to krediti za obrtni kapital, za ulaganje u obrtna sredstva. I to je to čime se danas bavimo. Naravno, za dugoročno, ono što smo prošli puta obrađivali, to su nekakvi dugoročni krediti i posebne kreditne linije. Idemo sa kratkoročnim danas. U kratkom roku, odnosno u kratkoročnom financiranju, najčešće pričamo o obrtnom kapitalu, o kratkotrajnoj imovini i kratkotrajnim obvezama, odnosno tekućoj imovini i tekućim obvezama, kratkoročnoj imovini, kratkoročnim obvezama, to su sve sinonimi. Obrtni kapital su upravo to. Razlika između kratkoročne imovine i kratkoročnim obvezama. Poduzeća, s obzirom na svoj pristup obrtnom kapitalu i kratkoročnim sredstvima, mogu imati različite politike pristupa. Mogu imati agresivnu politiku financiranja i konzervativnu politiku financiranja. Agresivna politika financiranja je dosta česta u doba prosperiteta, gdje poduzeća financiraju kompletne dijelove ili cijele iznose privremenog obrtnog kapitala kroz taj kratkoročan dug, ali tu se pojavljuje jedan poseban rizik financiranja. Jer ukoliko cjelokupne iznose automatski kreditirate, odnosno financirate vanjskim sredstvima, plaćate dosta velike kamate na to. Naravno da imamo i konzervativnu politiku financiranja koju pokušavamo izbjegavati, a to je financiranje kratkoročnih potreba kroz dugoročno zaduživanje. Tu dolazi do ogromnog neproduktivnog korištenja gotovine. Jer morate zapamtiti da gotovina je imovina i na sve što imate u imovini poduzeća trebali biste dodatno zarađivati. Sjetite se povrata na imovinu kao financijskog omjera. Povrat na imovinu govorit će vam koliko ste adekvatno, koliko ste dobro iskoristili svu imovinu na raspolaganju da biste generirali dodatne prihode. Ukoliko previše gotovine poduzeće uzme i tu gotovinu poduzeće ne iskoristi u kratkom roku, i ovo sve govorim sada u kratkom roku, to znači da uprava, menadžment, vlasnik ne radi dobar posao.
jer jednostavno ne razumije. I to se vrlo često događa i to je velika greška. I tu treba paziti. Kratkoročno financijsko planiranje se najčešće nadovezuje na jedan vrlo jednostavan proizvodni ciklus, gdje koristite gotovinu da biste platili zalihe sirovina i materijala, gdje te zalihe pretvarate u zalihe gotovih proizvoda, gdje te zalihe gotovih proizvoda prodajete svojim kupcima, oni vam plaćaju u gotovini ili vam plaćaju uz odgodu, dakle kreditirate ih. Taj dio kreditiranja, to je jedno posebno predavanje, ali tu se može dogoditi jedan dobar gubitak novca. I taj jedan ciklus cijelo vrijeme kruži. Sada, taj ciklus je zapravo ciklus konverzije gotovine, odnosno ciklus obrtnog kapitala. Drženje ogromnih količina gotovine u poduzeću ne znači da vam je poduzeće dobro. Držanje ogromnih količina gotovine koje ne koristite za unapređenje poslovnih procesa, koje ne koristite za unapređenje biznisa kao takvog, znači da jako loše baratate svojim poduzećem. Bogata firma nije firma koja ima jako puno keša. Bogata firma je ona koja ima dosta imovine, jer vrijednost poduzeća je vrijednost imovine. Ciklus konverzije gotovine kao takav vam pomaže odrediti kako izgleda vaše kratkoročno planiranje. I on vam govori koliko je dana potrebno da od trenutka kada ste platili, odnosno uzeli robu od dobavljača i on vam je za to izdao račun i platit ćete mu eventualno uz odgodu, pa sve do trenutka dok ste vi to pretvorili u zalihe, proizveli proizvode, prodali svojim kupcima i kupci vam platili za gotovinu i vi onda platili dobavljaču, do tog trenutka dok ne platite do dobavljaču, to je sve ciklus konverzije gotovine, jer je zaista jedan ciklus. Vi naravno možete platiti dobavljaču i u kešu, ali najčešće ako vi ne naplaćujete u kešu od svojih kupaca, onda pokušajte iskoristiti te beskamatne popuste, odnosno ne popust, nego više odgodu plaćanja koju dobivate od svojeg dobavljača. Dakle, ciklus konverzije gotovine je prikazan na tu dalje, na stranici ispred vas. I prikazuje vam kako razdoblje vezivanja zaliha, razdoblje vezivanja kupaca i dobavljača formiraju ciklus konverzije gotovine. Ukoliko se sjetite, već smo se s ovime susreli kada smo obrađivali financijsko zdravlje vašeg poslovnog pothvata. I tada smo obrađivali omjere. I ti omjeri se nalaze sada i ovdje. I kada zbrojite razdoblje vezivanja zaliha i razdoblje vezivanja kupaca i oduzmete ono što ćete platiti, dakle razdoblje vezivanja dobavljača, dobivate ciklus konverzije gotovine, odnosno taj broj dana koliko je potrebno da se gotovina u vašem poduzeću transformira. Na koji način možete umanjiti, odnosno nadoknaditi potrebe za kratkoročnim sredstvima? Vrlo često, pogotovo danas, u ovo doba kada je ekonomija relativno nestabilna, kada se poduzeća bore za opstanak, kada su se dogodile razne krize, od zdravstvenih kriza, ekonomskih kriza pa do ratova, dolazi do potrebe za snažnim kratkoročnim financiranjem. Najčešće je dobro za poduzeća koja su stabilna, likvidna i solventna, donekle likvidna, ali generalno solventna, da imaju otvorene kreditne linije s bankama. U tim dogovorima banke vam mogu bez posebnih odobrenja odobravati, bez posebnih, kažem, odobrenja, bez da morate nove ugovore potpisivati, mogu vam odobravati kratkoročno pozajmljivanje sredstava. Naravno da će vam banka odobravati kratkoročno pozajmljivanje sredstava sve do onog trenutka dok vi dobro to plaćate, na vrijeme, u točnim iznosima. Ukoliko prestanete s takvom praksom, vrlo često banka će zatvoriti svoja vrata i neće više biti toliko obazriva prema kreditiranju vašeg biznisa.
Naravno, tu su i veći bankovni zajmovi i posebne linije za financiranje zaliha i naravno komercijalni zapisi. No, da bismo razumjeli na koji način kratkoročno poduzeća planiraju, najbolje je pogledati uvijek poduzeća koje se bave s nekim sezonskim biznisima. Nije isto za poduzeće koje ima cjelogodišnju kontinuiranu prodaju ostvarivati poslovne rezultate kao za poduzeće koje posluje sezonski. Nije isto ateljeu koji se nalazi u Zagrebu i ima 4 umjetnika koje kontinuirano pružaju svoje radove na prodaju. Nije isto tom ateljeu poslovati kao ateljeu koji se primjerice nalazi u Zadru ili Šibeniku ili Crikvenici, nekim manjim mjestima. U manjim mjestima, pogotovo mjestima koje su orijentirana na turizam, cjelogodišnji biznisi koji su vezani uz industriju turizma su sezonski. Pritom, treba uzeti u obzir da taj sezonski biznis se planira na kratak rok. Ili, drugi primjer, možete imati poduzeće koje se bavi nekakvim radionicama na plaži, slikanjem na plaži, izradom nečega na plaži. Kada poslujete? 6., 7., 8., eventualno 9. mjesec. Ne poslujete sigurno zimi. Tako da biznis koji je sezonski je kratkoročan i planiranje biznisa koji je sezonski je kratkoročno. Za danas, za vas, imam posebnu studiju slučaja kratkoročni financijski plan koja se nalazi ovdje. Također, ova studija slučaja prikazana vam je i u Microsoft Excel dokumentu. Dobit ćete to također kao dodatak da biste mogli vidjeti točno stavke kako su međusobno povezane. U ovom studiji slučaja postoje određene pretpostavke. Dakle, poduzeće skladišti automobile svakog kvartala i to početkom i plaća ih krajem kvartala, što ćete rezultirati u neskladu zaliha i potraživanja. I to je vrlo često tako. Promjene u zalihama i potraživanjima poništavaju se svako tromjesečje, a zalihe na kraju svakog tromjesečja jednake su trošku prodanih proizvoda za robu od koje očekujemo da će se prodati u sljedećem tromjesečju. Potraživanja su isto jednaka ovoj vrijednosti, jer tvrtka plaća automobile početkom tromjesečja. Pazite, ovo je sve kratkoročno. Ovo poduzeće, naravno, da će imati potrebu nekakvu za vanjskim financiranjem, jer vrlo brzo dolazi do poslovnih ciklusa, do tog obrtaja i svaka potreba za vanjskim financiranjem biti će u pravilu investicije u obrtni kapital koja je umanjena za zbroj neto dobiti i amortizacije. Politika ovog poduzeća je posudba novca u banci kao jedini izvor financiranja i vrlo često to je tako. I u svakom razdoblju bankovni zajam se povećava za cjelokupan iznos potrebnog vanjskog financiranja. Drugi dio pretpostavki govori da kad se prodaja izjednači, tada bi se i neto obrtni kapital trebao izjednačiti. U zadnjem tromjesečju 2024. godine pretpostavlja se da će razina prodaje dosegnuti 300 komada proizvoda i zadržati se 3 kvartala. Kao rezultat potraživanja su se povećala na 12.000 eura. Bez daljnjeg rasta obrtnog kapitala potrebno vanjsko financiranje je 146 i to minus 146 eura, što je negativan operativni neto novčani tijek. Taj novčani tijek se naravno može iskoristiti za smanjenje duga banci. I to sve rezultira smanjenjem kamatnih obveza u 2025. godini, što znači da ostatak novca poduzeće može iskoristiti za otplatu duga.
Tvrtka nije nužno sada u problemima. Nagli porast je rezultirao investicijom u obrtni kapital, a ne negativnim novčanim tijekom. Dakle, sad biste se trebali vratiti na studiju slučaja, vidjeti na koji način sam ja riješila studiju slučaja, dobit ćete kompletna rješenja. Prođite kroz to i onda se vratite sad na ostatak komentara oko rješenja. Slijedi ostatak komentara. Vidjet ćete da u vašem financijskom planiranju, nakon što ste prošli kroz sve ćelije koje se nalaze u ovom financijskom planu i što je evidentno iz samih pretpostavki, da bankovni zajam ovog poduzeća služi kao svojevrsna stavka uravnoteženja. Što znači da financira bankovni zajam se financira investiciju u obrtni kapital. Ono što ćete također ovdje vidjeti, na što treba posebnu pozornost obratiti, da postoji vrlo jasan utjecaj politike poduzeća na povećanje neto obrtnog kapitala. Dakle, potraživanja u prvom tromjesečju 2024. godine jednaka su tromjesečnoj prodaji. A potraživanja se računaju tako da dobivate izračun kvartalne prodaje, dakle trenutne kvartalne prodaje i prodaje u posljednjem kvartalu. I to sve odražava u konačnici šestomjesečni zaostatak naplate, što je dosta problematično za poduzeće. To vam se inače pokušava izbjeći i događalo se sa nekim velikim poduzećima u Hrvatskoj. Implikacija toga da dolazi do zaostatka naplate prema manjim poduzećima rezultira najčešće u tome da mala poduzeća moraju staviti ključ u bravu. U ovom kejsu poduzeće skladišti automobile početkom svakog kvartala i plaća ih krajem kvartala, što vam dolazi do nesklada između zaliha i potraživanja. U ovom planu također ono što smo vidjeli da odnos duga i kapitala, i sada ako se vratite na ono predavanje koje smo radili o financijskom zdravlju vašeg poslovnog pothvata, vidjet ćete da odnos duga i kapitala ima svoju mjeru i to smo prolazili. U ovoj situaciji odnos duga i kapitala je 0,82, što znači da je to dosta problematično. Ukoliko poduzeće uđe u recesiju, ukoliko ekonomija, uđe u recesiju, ovo poduzeće bi zbilja moglo imati problema sa otplatom duga. S druge strane, ono što smo primijetili u ovoj studiji slučaja, politika plaćanja ovog poduzeća rezultira konstantnom investicijom u obrtni kapital. Dakle, poduzeće će vjerojatno financirati investiciju u neto obrtni kapital sa dugoročnim izvorima kapitala. I iako bi možda u nekom slučaju kad imamo konstantne potrebe za kapitalom koje su više nenadoknadive, iako bi tada dugoročni dug bio prikladan, poduzeće ipak treba dodati dionički kapital, što znači da treba ponuditi novim suvlasnicima da uđu u poduzeće i nahrane poduzeće sa novim financijskim sredstvima. Ovo je plastičan primjer. Naravno, postoji i opcija da ne morate tražiti individualce, dakle pojedince koji će biti suvlasnici poduzeća, nego u ovom trenutku se može potražiti i pomoć određenih fondova, private equity ili venture capital fondova, koji će ući u vlasničku strukturu i dati novi svjež kapital poduzeću. Naravno, problem ovog poduzeća je također da banka treba malo bolje pogledati njihove financijske izvještaje i inzistirati na dodatnom financiranju imovine prije nego što se odobravaju krediti.
To je to od ovog case-a. Vrlo je zgodan jer vam prikazuje sezonsku prodaju i na koji način možete nadoknaditi potencijalno financijske gubitke i na koji način se odobravaju zajmovi i kako taj kratkoročan ciklus cijelo vrijeme teče. Prođite case još jednom, pogledajte dobro rješenje u Excelu i hvala vam za danas.